Još uvijek većina građana nije svjesna da se treba brinuti i biti odgovoran za okoliš kao i za svoje zdravlje. Ima to jedno fantastično mišljenje svih naših sugrađana, a to jest jako puno njih, bez obzira odvajaju li ili ne, a to je da nema smisla odvajati jer će sve završiti na grabovici. Međutim, nitko se od tih svih ispitanika nije ni zapitao čemu zapravo služe ti različiti kontejneri. Kad pogledate u njih, vidjet ćete da recimo u plavom kontejneru za papir imate mješoviti otpad. Takva vrsta kontejnera, kad je na taj način onečišćen, on se mora odnijeti na grabovicu. Pravilno razvrstavanje otpada zasigurno bi pridonijelo razvoju ekološke svijesti svih ljudi, jer na taj način radimo nešto za sebe, ali i za društvo. Vi ste svjesni što vaš neodgovorni odlaganje otpada predstavlja, što će biti posljedica, naravno da ćete onda biti i spremni odvajati otpad. Ako toga niste svjesni, ako vam do toga nije stalo, onda vam neće biti stalo u koji kontejner ubacujete. Riječ je o navici, riječ je o dobroj volji. Tek kad krenu kazne, nadam se ubrzo, onda ćemo moći govoriti i o disciplini. Anketa o stanju otpada u gradu Dubrovniku provodila se 2 tjedna u ožujku, a prvi put predstavljena je u svibnju. Cilj je bio da pozovemo sve gradske vijećnike, predstavnike gradskih kotara, naravno i čistoću. Čistoća nas odazvala se 3 gradska kotara. Ovo je problem svih nas zajedno. I samo jedna institucija ovo ne može riješiti. Ovo trebamo rješavati interdisciplinarno. Znači građani zajedno sa institucijama, svim mogućima. I naravno uvijek krenuti od sebe. Nikad ne gledati što drugi može učiniti za mene, nego to je moj otpad, ja ga stvaram i ja ću ga probati smanjiti i naravno pravilno odvojiti. Istaknimo kako je projekt provedbe programa izobrazno-informativnih aktivnosti o gospodarenju otpadom grada Dubrovnika sufinancirala Europska unija iz kohezijskog fonda kroz operativni program konkurentnosti i kohezije 2014-2020.